Još prije mjesec dana vaša zgrada bila je pravo malo gradilište, evo danas ponosno stojimo pred otvorenim uredima. Nekako je to jako brzo išlo, vjerujem da ste jako ponosni. Pa da, hvala vam lijepo, sigurno da jesmo. U 10 mjeseci stvarno smo napravili jako puno, od samog formiranja tvrtke sa kompletnom infrastrukturom do realizacije zahtjevne sanacije derutnog prostora općinske zgrade u kojem je danas otvaramo poduzetnički inkubator. Inkubirali smo poduzetnike, napisali smo preko 15 projekata za vanjske izvore financiranja, od projekata lokalne zajednice do županije, do ministarstava i projekata same Europske komisije. Tako da iznimno smo zadovoljni i ponosni što smo u tako malo vremena uspjeli to sve skupa odraditi. Hajmo našim gledateljima objasniti što je točno poduzetnički inkubator Klis, što je njegov cilj, čime se on bavi. Vrlo jednostavno, poduzetnički inkubator Klis ima dvije jednako važne djelatnosti. Prva djelatnost vezana je za samo inkubiranje poduzetnika. Svaki poslovni početak je iznimno težak i ako vam nikad treba pomoć u poduzetništvu, obrtništvu, to je na samom početku. E, tu dolazimo mi i tu stavljamo, slažemo uvjete za naše poduzetnike kako im olakšati. Od samog fizičkog prostora za uredske prostorije gdje mogu registrirati svoju tvrtku, firmu sa svim mogućom infrastrukturom, telefona, interneta, kompjutera, konferencijske sale i tome slično, do naravno stručne pomoći, poslovnih planova, savjetovanja, koordinacija rada sa nadležnim tijelima i tome slično. I drugi dio je jednako važan, poslovi, možemo slobodno reći, razvojne agencije, općine Klis, znači kandidiranje, izrada projekata, projekata za razvoj općine i za razvoj našeg mjesta. Iako je danas svečano otvaranje poduzetničkog inkubatora, inkubator djeluje već neko duže vrijeme i jako ste bili vrijedni i jako puno projekata je već čak i iza vas. Tako je, mi smo u vrijeme osnivanja inkubatora već morali hvatati neke rokove i neke natječaje, svakako nam je to bilo važno i za općinu, bili su programi za mlade, evo koji smo i dobili, iznos od 100.000 eura s partnerstvom Sardinijom i Portugalom za razvoj novih mlađih poduzetnika, za educiranje i za aktiviranje mladih u društvu. Startali smo sa poljoprivredom, sa Kliškim poljem, sa raznim kulturnim manifestacijama, tako da smo morali sve to uhvatiti, bilo nam je važno i evo uhvatili smo. Do sada. To je tek početak, čekaju vas jako puno projekata, jel imate već konkretne stvari u planu? Pa veliki su planovi za budućnost, evo nama najvažniji trenutno ruralni razvoj, kreću natječaji, moramo uhvatiti infrastrukturu, trebamo uhvatiti ceste, vrtiće, dvorane, sve što imamo napraviti, strategija je već donešena, prema tome na nama je samo da je jedno po jedno odrađujemo. Veliki dan za općinu Klis, otvaranje poduzetničkog inkubatora. Zašto nam je ovo ovako važno? Pa važno nam je samo iz razloga što je glavna tema u Republici Hrvatskoj, glavna tema u našoj županiji, a u općini Klis, gospodarstvo, razvoj gospodarstva i zapošljavanje. Ovim smo mi zapravo htjeli napraviti sve preduvjete da se danas ljudi mogu zaposliti, pa i kroz program samozapošljavanja. Krajnji cilj inkubatora je da inkubirane poduzetnike na kraju premjestimo u zone. Općina Klis ima tu velikog potencijala od Kurtovića Sjever do onog projekta Vučevica, za kojeg se zaista nadam da će biti dovršen i da će on krenuti realizaciju. Iz važnosti ne samo općine Klis, nego i županije i ne samo županije, nego cijele regije. Da ne govorim o važnosti tunela kroz Kozjak. Dakle, ovdje smo mi kao općina htjeli dati inicijativu da evo, mi stojimo na raspolaganju svim onim poduzetnicima koji se žele razvijati. U svakodnevnom ste u kontaktu sa tim poduzetnicima, kako oni reagiraju, jesu li prepoznali važnost ovog inkubatora? Pa, ja mogu govoriti iz osobnog primjera, ja sam došao iz realnog sektora na mjesto načelnika općine Klis, dakle da sam imao ovu potpornu instituciju, da sam imao ovakve uvjete, sigurno bi lakše poslovao, od savjetodavnog dijela do samog prostora koji je izvrstan, do niz stvari koje poduzetnici mogu ovdje ostvariti unutar inkubatora, uz naravno Tonča, Maju i Milu koji tu rade, koji su zaista aktivni, to je s jedne strane. S druge strane, mi želimo kao općina imati svoju jednu malu razvojnu agenciju, ljude koji će pisati naše projekte za apliciranje prema drugim fondovima. Ono što uvijek ponavljam, dakle mi imamo u prvih 6 mjeseci ove godine povećanje proračuna od 30%, 9 milijuna kuna smo dobili iz drugih izvora financiranja i 4,5 milijuna kuna su trenutno na natječaju od kojih se neke zaista nadam da ćemo dobiti, dobit ćemo. Tako da vjerujem da će se o Klisu pričati samo lijepe priče i stoga evo zahvaljujem svima pa i ministru Marasu koji je ovdje danas ipak došao unatoč nevremenu da otvori ovo su sredstva. Dakle, 75% su financirane od strane ministarstva, 25% je dala općina Klis. I evo, poduzetnicima svim želim uspješan rad na zadovoljstvo ne samo njih, nego i one koje će danas sutra zaposliti.
Danas ste prisustvovali, dapače, otvorili ste poduzetnički inkubator Klis. Zašto nam je važno da se u Hrvatskoj otvara ovaj i ovakvi inkubatori? Pa zato što ima jako puno tvrtki kojima je to velika pomoć u startu i što manje troškovi na početku, veća šansa da ćete opstati i otvoriti budućnost za svoje poslovanje. Tako da s te strane svaka jedinica lokalne samouprave bi trebala razmišljati o ovakvim prostorima za male tvrtke na svojem prostoru, jer mi ove godine u Hrvatskoj imamo otprilike 17.000 osnovanih novih trgovačkih društava i obrta i što više infrastrukture ovakve će omogućiti da oni budu uspješni, odnosno kažem da se nakon faze inkubiranja održe i počnu raditi najnormalnije. Tako da s te strane ćemo mi nastaviti podupirati jedinice lokalne samouprave na ovaj način. Ovdje smo uložili 450.000 kuna i još 150 je uložila općina. Zajednički smo nešto napravili, 13 tvrtki ovdje mogu naći svoje mjesto, 7 ih je već našlo, znači ima interesa i tako treba raditi i u drugim općinama i gradovima. Pomenuli ste isto da pred kraj ove godine bit će mogućnosti apliciranja, da jedna velika značajna sredstva će doći iz Europske unije. Biće, tako da 70 milijuna eura će biti natječaj koji ćemo otvoriti za slične projekte. Naravno, neki će biti ove veličine, neki će biti puno veći, ali nam je bitno da razvijamo poduzetničku infrastrukturu. I s te strane, evo, pozivam sve iz ove županije da se jave, kao i sve iz cijele Hrvatske, jer interes nam je što prije te novce iskoristiti.